Nakon pauze od 2 mjeseca, uvjetovana koronom, mladi igrači vaterpolo kluba Crikvenice vratili su se treninzima. U klubu trenira 40-tak mladih igrača u dobi od 9 do 18 godina. 20 mlađih trenira na bazenu u Crikveničkoj talasoterapiji, a 20-tak starijih igrača se nada da će uskoro početi s treninzima u bazenu na Kantridi. Evo unazad 2 tjedna krenuli smo sa treninzima u talasoterapiji, odnosno nastavili u lječilištu talasoterapije u Crikvenici. Trenutno trenira 17 djece u dobi od 9 do 11 godina, koji su zapravo polaznici naše škole vaterpola. Oni su inače počeli trenirati ljeto 2020. i ovo je logičan nastavak njihovog rada u talasoterapiji. Crikvenički vaterpolo, crikveničko plivanje, crikvenički turizam i Crikveničani priželjkuju bazen. Vaterpolistima je jasno da bez zatvorenog bazena neće biti razvoja vaterpola, neće biti djece koje će željeti trenirati vaterpolo cijele godine. Interes je velik, no kada se nakon ljeta, nakon treniranja na otvorenom plivalištu, krene u male bazene, krene putovati u Rijeku, interes kod mladih Crikveničana naglo skočnjava. Dakle, put u bolje sutra Crikveničkog vaterpola je zatvoreni bazen koji je u gradskim planovima. Da bismo mogli naš rad podignuti na jednu veću razinu i da bismo mogli sakupiti su tu djecu koja su zapravo zainteresirana za plivanje i vaterpolo, potreban nam je zatvoreni bazen u Crikvenici. I mi kao klub na svaki način pokušavamo aktualizirati to pitanje, osvijestiti to pitanje i ukazati na važnost dobivanja takvog i izgradnje takvog objekta u gradu Crikvenici. Ne samo zbog sportaša, nas sportaša, nego i zbog građana i turisti, na kraju krajeva turističke ponude grada Crikvenice. Takvog objekta nema na području od Zadra do Rijeke.